Boži blagoslov svima vama i drago mi je da mogu biti ponovo ovdje u vašoj sredini. Neki su dva sjećaju, prije 3 godine je to bilo točno. Isto je bila prva subota u 12. mjesecu 2008. I sada evo opet prva subota u 12. mjesecu, ja sam tu. Tada je to bio 6.12. 2008. sada je evo 3.12. 2011. godine. Kao što vjerojatno znate, dolazim, inače sam originalno iz Hrvatske, ali radim već 4,5 godine u Kanadi, kod Nijagarinih slapova, što ne znači da ćemo tamo, nažalost, ostati cijelo vrijeme. Šteta, volio bih da ostanemo, ali znate kako to ide u pastorskom poslu, nakon nekog vremena jednostavno vas presele negdje drugdje. A s obzirom da smo u Ontariju, tamo gdje jesmo, to je najljepši dio Ontarija, gdje god poslije toga idemo, neće vjerojatno biti tako lijepo. Ali Ontario je jako velik, tako da vjerojatno će se naći nešto. Danas, tema koju ćemo proučavati, o kojoj ćemo razmišljati, je subota, ispit vjernosti ili ispit lojalnosti, test lojalnosti na kraju vremena, u vrijeme posljetka. Recite mi zašto vjerujemo u ono što vjerujemo? Da li je razlog naše vjere ono što Biblija govori ili je razlog naše vjere ono što duh proroštva govori? Jer ako je ono prvo, onda smo na pravome putu. Ako ono drugo, možemo naći sami sebe u problemima. Jer Ellen White je bila rekla, nadahnuta Božjim duhom, da je Božji narod proučavao Božju riječ, kaže, moji spisi ne bi bili potrebni. Ja znam vrlo često da kada se postavi pitanje subote na samom kraju vremena, znači ono doba progonstava i sve ostalo, većini adventista će prvi odgovor biti ono što je zapisano u velikoj borbi ili u ranim spisima. A pritom nitko gotovo neće naći biblijski razlog našeg vjerovanja. A mi kao adventisti trebamo, što bi rekli Englezi, first and foremost, vjerovati ono što kaže Biblija. I na takav način odbaciti sve one glasine da smo nekakva sekta ili kult. Danas ću ja pokušati na temelju Biblije pokazati svima nama ovdje da je upravo subota taj test na samom kraju vremena koji će vrlo jasno pokazati i na temelju kojeg će se vrlo jasno napraviti razlika između onih koji su vjerni Bogu, između onih koji su Bogu lojalni i odani i između onih koji to nisu. No, da bismo to napravili, prvo ćemo morati malo otići u knjigu Otkrivenje, zapravo u cijelu Bibliju i vidjeti nešto, proučiti nešto što se zove kijazam, odnosno kijastička struktura. Jeste li ikada čuli taj izraz ranije? Kijazam ili kijastička struktura? Tko je od vas ikada čuo taj izraz? Molim vas, dignite ruku. Odlično, ima vas nekoliko. Kijazam, definicija, je sljedeća. To je retorička ili literarna figura u kojoj se riječi, gramatičke konstrukcije ili koncepti ponavljaju u obrnutom redoslijedu, u istom ili izmijenjenom obliku. Da li vam je ovo sada bilo jasno? Sada kada vas netko pita što je kijazam, vi mu bez problema objasnite, evo, to je to. To je znači to. Evo da ponovim još jedanput. Znači, retorička ili literarna figura u kojoj se riječi, gramatičke konstrukcije ili koncepti ponavljaju u obrnutom redoslijedu u istom ili izmijenjenom obliku. To je znači kijazam. Kako to izgleda u stvarnosti? Gotovo cijela Biblija je napisana u takvom kijastičkom obliku. Kijastička struktura se može naći u cijeloj Bibliji. Primjerice, o čemu govore prva dva poglavlja Biblije? Govore o stvaranju, odlično. O čemu govore posljednja dva poglavlja Biblije?
O novoj zemlji, znači govore o novome stvaranju. Vidite, to vam je kijazam. Imate A ovdje na samome početku i imate A na samome kraju. Međutim, to nije sve. O čemu govori treće poglavlje u Bibliji? O padu u grijeh, znači o prvome grijehu. O čemu govori 20. poglavlje knjige Otkrivenja, odnosno treće poglavlje odostraga u Bibliji? Govori o kraju grijeha. Znači, imamo na početku A, koncept A, što je stvaranje, imamo na kraju same Biblije koncept A, što je novo stvaranje. Da li vidite? To je kijazam. Onda nakon toga imamo koncept B, što je pad u grijeh, i imamo nakon toga opet koncept B na samome kraju Biblije, što je kraj grijeha. Vidite, draga braći i sestre, to je nešto što se zove kijazam. I taj kijazam, znači sve te koncepti definicije idu prema gore dok se ne nađe jedna središnja istina, središnja misao u samom tekstu, u samoj Bibliji ili u samoj knjizi. Kompletna knjiga Otkrivenje je također napisana u tom kijastičkom obliku. Primjerice, imamo prolog na samome početku, znači na određeni način to je uvod, i imamo epilog, to je znači AA, imamo tu koncepciju. Nakon toga drugo i treće poglavlje knjige Otkrivenje govori o 7 crkava, znači od Efeza do Laodiceje, 7 crkava. Na samome kraju nalazi se slika novog Jeruzalema, znači imamo 7 crkava ovdje i imamo novozavjetnu crkvu, krajnju onu crkvu, crkvu spasenja, crkvu gdje će biti svi spašeni. Onda u 5. i 6. poglavlju knjige Otkrivenje imamo 7 pečata, a u 19. i 20. poglavlju Biblije imamo također određene slike koje se pojavljuju kada se otvaraju pečati. Primjerice, prvi konj, kada se otvara prvi pečat, pojavljuje se konjanik na bijelome konju. A u 19. i 20. poglavlju knjige Otkrivenje dolazi kralj kraljeva koji jaše na bijelome konju, kralj kraljeva i gospodar gospodara. Znači, kao što vidimo, koncepti idu, sve ide prema gore. Onda imamo Božje sudove, sudove Božje koji se izlijevaju na zemlju, to je 7 truba. Nakon toga imamo također Božje konačne, finalne sudove koji se izlijevaju na zemlju, a to je 7 posljednjih zala. I onda u samom središtu, gore, nalaze se poglavlja od 12 do 14. To je središnji dio, središnja misao Otkrivenja su poglavlja od 12 do 14. Vidite, to je ta kijastička struktura. O čemu se radi u tim poglavljima od 12 do 14? Što se tamo događa? Na određeni način ovdje se radi o najstrašnijem dijelu cijelog svetog pisma. U 12. poglavlju mi vidimo na početku kaže, potom se u nebu pokaza veličanstven znak, žena obučena u sunce, mjesec pod njezinim nogama, a na glavi joj vijenac od 12 zvijezde. Znači, vidimo koncept crkve. Međutim, odmah se tu pojavljuje zmaj, što je Sotona, koji je svojim repom pomeo trećinu zvijezda nebeskih, što znači da je zaveo trećinu nebeskih anđela, i taj zmaj redovno pokušava ratovati protiv te žene koja se pojavlja, protiv žene, njezinog sina i potomstva. Znači, svaki put, 3 puta on ratuje i 3 puta na određeni način on gubi. Međutim, onda na samome kraju 12. poglavlja i početku 13. slika se prebacuje sa neba, prebacuje se dolje na zemlju. A dolje na zemlji vidimo strašnu zvijer koja izlazi iz mora. Zvijer koja izlazi iz mora, zvijer koja ima vlast 1260 dana, odnosno 42 mjeseca, odnosno, kao što govori tamo u knjizi proroka Daniela, vrijeme, vremena i pola vremena, odnosno 3,5 godine. Imamo tu zvijer koja je jedna rana bila
koja je imala smrtnu ranu, koja je ta rana isciljena na kraju, i onda se pojavljuje i druga zvijer koja izlazi iz zemlje i koja čini da i plamen silazi sa neba. Sve ovo što vidimo je nešto što se zove parada demonskog triumvirata. Jer ovdje Sotona u 12. i 13. poglavlju gotovo nepogrešivo pokušava oponašati Božje sveto trojstvo i djelovanje, rad svetoga trojstva. Primjerice, za Boga se kaže da je svjetlost i da nitko toj svjetlosti ne može, da nitko njega nije vidio, da se toj svjetlosti nitko ne može primaknuti. Znači, Bog je svjetlost. A mi također iz Biblije znamo da se Sotona pretvara u što? U anđela svjetla. Da li vidite kako on pokušava oponašati? Znači, imamo Bog Otac i imamo Antiotac. Što je Sotona? Iz Biblije mi također znamo da je Bog taj, Bog Otac, taj koji svoj prijesto daje svom sinu Isusu Kristu. Međutim, mi ovdje čitamo u 12. i 13. 13. poglavlju da je upravo zmaj taj koji svoj prijesto daje zvijeri koja izlazi iz mora, što je simbol Antikrista. Znači, Bog daje svoj prijesto sinu, Kristu, zmaj daje svoj prijesto Antikristu. Da li vidite kako se tu radi o imitiranju, o oponašanju? Čista krivotvorina. U kom trenutku, moje sljedeće pitanje vama, u kom trenutku započinje Kristova služba ovdje na zemlji? U kom trenutku? Ovo je vrlo lagano pitanje. Pa vam posao da sam vam postavio nešto teže. Znači, kada je započela Kristova služba na zemlji? Službeno. Krštenjem. Jel' tako? U trenutku kada je izišao iz vode. A mi vidimo da ova zvijer, Antikrist, izlazi iz vode. Da li vidite kako ide to oponašanje? Koliko je Krist dugo služio na zemlji? 3,5 godine. Koliko dugo ova zvijer koja izlazi iz mora služi? 3,5 proročke godine. Znači, vremena i pol vremena, odnosno 42 mjeseca, odnosno 1260 dana. 3,5 proročke godine. Zvijer koja izlazi iz mora je imala jednu svoju glavu ranjenu na smrt. Ta je glava poslije oživjela i svi su se poslije klanjali toj zvijeri. Isus Krist, kada je umro na križu, zadan mu je na određeni način, smatrao je Sotona, smrtni udarac. Međutim, Isus Krist je ustao iz mrtvih i cijeli svijet mu se na kraju, i će mu se na kraju pokloniti. Imamo na kraju tu i antiduh. Znači, imamo svetog duha, a imamo i antiduha. To je ova zvijer koja izlazi iz zemlje. Ovdje piše ovako. Potom opazih drugu zvijer, čitam od 11. retka, gdje izlazi iz zemlje. Imala je dva roga kao janjeta, a govorila je kao zmaj. Svu vlast prve zvijeri ona vrši u njezinoj službi, čini da se zemlja i njezini stanovnici klanjaju prvoj zvijeri kojoj bi izliječena smrtonosna rana. Ona čini velika čudesa, tako da i vatru s neba spušta na zemlju na očigled ljudi. Da li se sjećate što se dogodilo na Pentekostu? Sveti Duh je sišao na učenike u kakvom obliku? Vatreni jezici. A ovdje Sveti Duh, Antiduh, što čini? Da silazi i oganj s neba. Da li vidite što se ovdje događa? Prava pravcata krivotvorina. To je ono što Sotona cijelo vrijeme radi. I onda, na samome kraju 13. poglavlja, čitamo nešto stravično. A to stravično je da će svi, i robovi i slobodnjaci, i kraljevi, velikaši i slobodni, apsolutno svi će morati primiti žig zvijeri
ili na svoje čelo ili na desnu ruku. Jer nitko neće ništa moći kupiti niti prodati, a taj broj, kaže, ovdje treba pronicavosti, tko je prodoran, neka odgoneta značenje broja zvijeri. To je uistinu broj čovjeka. Njegov broj je 666. 666. Broj koji je broj nesavršenosti, broj punine je broj 7, 7 dana stvaranja, broj je 6 dana stvarao i 7. dana počinuo. Ali taj njegov počinak računa se kao stvaranje. Jer na početku Biblije kaže da je Bog 7. dana počinuo, znači od svog dijela svoga stvaranja. I zbog toga i 4. zapovjed. Međutim, ovdje je taj broj 7 maknut. 7. broj, 7. dan je maknut i mi imamo jedan broj nesavršenstva. I otuda taj broj 666, što je simbol antitrojstva. Šestica za svaku osobu tog antitrojstva. To je broj oponašanja, to je broj imitacije, to je broj svega toga. I onda, u 14. poglavlju, kada se već čini da je apsolutno sve izgubljeno, da nitko živ neće ostati koji će biti vjeran Bogu na samome kraju vremena, mi čitamo da ipak postoji netko tko će ostati vjeran. A to je 144.000 izabranih, 144.000 osoba. Oni će ostati vjerni, oni će pjevati pjesmu Božju Janjetovu, oni će imati ime zapisano, ime Božje zapisano na svojim čelima. Umjesto žiga zvjerinjeg, oni imaju Božje ime zapisano na svojim čelima. Da li vidite koliki je to veliki kontrast? Sotona pokušava svoje, ali Bog na kraju ima nešto svoje. Bog ima original, Sotona ima krivotvorinu. I onda dolazi poruka trojice anđela. Čitam poruku trojice anđela, znači od 6. do 12. stiha, u 14. poglavlju knjige Otkrivenje. U to spazih nekoga drugog anđela gdje leti u najvišem dijelu neba noseći jednu neprolaznu radosnu vijest koju je trebalo navijestiti stanovnicima zemlje, svakom narodu i plemenu, jeziku i puku. Vikao je jakim glasom, bojte se Boga i zahvalite mu jer je došao čas njegova suda. Poklonite se stvoritelju neba i zemlje, mora i izvora voda. Drugi anđel nastupi za njim vičući, pade, pade veliki Babilon koji vinom srdžbe i vinom svoga bluda napoji sve narode. Treći anđeo nastupi za njima vičući jakim glasom, tko se god pokloni zvijeri i njezinu kipu i primi žig na svoje čelo ili na svoju ruku, pit će vino Božje srdžbe koje stoji natočeno čisto u čaši njegova gnjeva. Bit će mučen ognjem i sumporom pred svetim anđelima i pred Janjetom. I dim se njihovih muka diže u vijeke vijekova, i nemaju mira ni dan ni noć koji se klanjaju zvijeri i njezinu kipu, te koji primaju žig njezina imena. Na tome se temelji postojano sveti koji čuvaju Božje zapovjedi i vjeru u Isusa. Ovo je poruka trojice anđela, poruka koju svi mi vrlo dobro znamo. Poruka trojice anđela je vrlo zanimljiva, zato što ona na određeni način sadržava i čini centar od centra knjige Otkrivenja. Znači, mi smo rekli da u toj kijastičkoj strukturi 12., 13. i 14. poglavlje čine centar knjige Otkrivenje. Međutim, našlo se kasnije da postoji centar u tom samome centru, a to je poruka trojice anđela. Čak neki rimokatolički teolozi su došli upravo do tog zaključka. Međutim, postoji centar od tog centra koji je u centru knjige Otkrivenje. A taj centar centra od centra su stihovi 6 i 7, osobito 7. Čitam ponovo. U to spazih nekoga drugog anđela, gdje leti u najvišem dijelu neba noseći jednu neprolaznu radosnu vijest koju mu je trebalo navijestiti stanovnicima zemlje, svakom narodu i plemenu, jeziku i puku. Vikao je jakim glasom,
Bojte se Boga i zahvalite mu, jer je došao čas njegova suda. Poklonite se stvoritelju neba i zemlje, mora i izvora voda. O čemu ovdje ovaj prvi anđeo govori i na što nas upućuje? Jer ovo je sam centar, ovo je samo središte. Središnja misao knjige Otkrivenja. U cijelom tom lažnom bogoštovlju koje se nalazi tamo, ovo je središte. Mi se nalazimo, 12. 13. poglavlje, mi se nalazimo u samom središtu lažnog bogoslužja. Tu je Sotona, tu je znači zmaj, tu je zvijer koji izlazi iz mora, to je Antikrist, tu je zvijer koji izlazi iz zemlje, to je Antiduh. I cijelo vrijeme tu je parada demonskog triumvirata, tu je poziv na lažno bogoštovlje. Poziv na služenje krivotvorini. Međutim, ovdje se poziva na pravo bogoštovlje. Ovdje se poziva na službu pravom i jedinom Bogu. Ali ne bilo kako. Taj Bog kojemu mi služimo, on nije običan Bog. Taj Bog je stvoritelj. I upravo ovdje se poziva na službu tom stvoritelju. Da li vas ove riječi, bojte se Boga i zahvalite mu jer je došao čas njegova suda, poklonite se stvoritelju neba i zemlje, mora i izvora voda. Da li vas osobito ovaj drugi dio na nešto podsjeća? Molim? Na stvaranje? Pa svakako. Govori, poklonite se stvoritelju neba, zemlje, mora, izvora, voda. Svakako da podsjeća na stvaranje, jer govori o stvaranju. Ali na što konkretno iz Biblije vas podsjeća? Na nešto što je negdje zapisano. Četvrta zapovjed. Koji je razlog Bog dao u knjizi Izlaska u 20. poglavlju 11. stihu zašto trebamo držati subotu? Taj Jahve 6 dana stvarao nebo, zemlju, more i sve što je u njima, 7. dana počinuo i blagoslovio je dan subotni. To je razlog kojega nam je Bog dao da svetkujemo subotu. Njegova stvaralačka moć, to što je on sve stvorio. I upravo je to centar. Vidite, ovdje u Otkrivenju, u 14. poglavlju, 7. retku, mi imamo poziv na svetkovanje subote. Jedina od 10 Božjih zapovjedi koja govori o stvaranju, koja govori o stvoritelju, je četvrta. To nije niti prva, to nije niti druga, nije niti treća, nije niti 7. naša omiljena zapovjed. Znate, jednom sam se bavio time koji je najčešći razlog isključenja iz crkve. Prijestup 7. zapovjedi. Nekako nam je to valjda najprirodnije. Još nisam vidio da je netko isključen zbog prijestupa 6. zapovjedi. Premda svojim riječima možemo itekako ubiti. Itekako. Još nisam vidio da je netko isključen zbog prijestupa 3. zapovjedi. Ali zbog 7. definitivno. Međutim, u 7. zapovjedi i ni u jednoj drugoj zapovjedi vi nemate Boga spomenuto kao stvoritelja. Imamo ga samo u 4. zapovjedi. Oduzmimo 4. zapovjed, maknimo je sa strane i što dobivamo onda? Dobivamo evoluciju. Ja vam mogu reći jednu stvar koju govorim sa sigurnošću, sa potpunim autoritetom. Nitko, apsolutno nitko, tko vjeruje u subotu, potpuno vjeruje u subotu, ne može vjerovati u evoluciju. Jer subota je štit protiv evolucije. Subota je štit, znači vjerovati u 4. zapovjed, svetkovati subotu kako treba, kako je Bog to nama zapovjedio, je nama štit protiv vjerovanja u evoluciju, da smo se razvili slučajno od nekih primitivnih oblika života. U što neki znanstvenici vjeruju. Vjerovao sam ja nekada. Kao što mnogi od vas znaju, ja nisam bio rođeni adventist.
Ja sam sa 21 godinom postao adventist, ne vem kad se toga sjeća, bila je na mom krštenju. Čak i kad sam se krstio, to je stvar koju mnogi ne znaju, čak i kada sam se krstio, još uvijek u moje glavi nisu bile čiste sve te stvari, znate, milijuni i milijarde godina koje učite u školi i odjedanput se prebacite na 6 običnih dana. Meni su pastori rekli tada, i onaj u Puli i onaj u Rijeci, znaš šta, Edi, samo ti vjeruj. Lako vama reći, samo ti vjeruj. Ali ja sam odlučio vjerovati, pa što bilo da bilo. I vjerovao sam, i onda mi je na kraju ruke došla jedna knjiga, Mrtvo drvo života, a s obzirom da sam tada studirao medicinu, čitao sam to, i znao sam tu malo i kemiju, i fiziku, i biologiju, i slično. I ja sam čitajući tu knjigu shvatio da je Bog stvoritelj. Ja od tada, draga moja braćo i sestre, ne vjerujem da je Bog sve stvorio. Ja znam da je Bog sve stvorio. Kada mi dođemo iz tog područja, iz vjerovanja u znanje, to je nešto puno više. Ja sam da tada trebao vjerovati da je Bog sve stvorio. Ali od tada ja više ne vjerujem. Nije potrebno. Ja znam da je Bog sve stvorio. I četvrta zapovjed. Nama je određena brana, određeni štit koji će nas štititi od tih lažnih vjerovanja. Najgora stvar mi je kada vidim ljude, kršćane, adventiste, zapravo govore da su adventisti i koji vjeruju da se Bog služi evolucijom u stvaranju i da smo se mi razvili od majmuna. Od primata nekakvih. I onda se još netko ljuti kada jednu takvu osobu čovjek nazove majmune jedan. A da se ovdje definitivno radi o četvrtoj zapovjedi, jasno je, zato što 12. stih u 14. poglavlju upućuje na 10 zapovjedi. Na tome se temelji postojano svetih koji čuvaju Božje zapovjedi i vjeru u Isusa. Ista misao se nalazi u 17. stihu u 12. poglavlju također knjige Otkrivenja. Tada, obuzet gnjevom protiv žene, zmaj ode da vodi rat protiv ostalih iz njezina potomstva, protiv onih koji vrše Božje zapovjedi i čuvaju Isusovo svjedočanstvo. Kao što vidimo, opet se spominje 10 Božjih zapovjedi. Opet je tu 10 zapovjedi u pitanju, a subota je vrlo važna u tih 10 zapovjedi. Razlog zašto naglašavam četvrtu zapovjed nije to da naglasim da je četvrta zapovjed važnija od drugih. Jer mi svi vrlo dobro znamo da su sve Božje zapovjedi jednako važne. Razlog što naglašavam četvrtu zapovjed je taj isti zbog kojega i Biblija naglašava. To je jedina zapovjed koja govori o Bogu kao stvoritelju. I opet ću ponoviti. Ukoliko maknemo četvrtu zapovjed, mi onda imamo evoluciju. Mi smo maknuli Boga kao stvoritelja. I mi smo onda sposobni i spremni klanjati se stvorenomu. A to je upravo ono što Sotona želi. Jer on je stvoreno biće. On nije stvoritelj, on je stvoreno biće. On bi itekako htio biti stvoritelj. Razlika između njega i nas je ogromna. Ali i dalje je on samo stvorenje. To je razlika kao između nas i jednog običnog mrava. Mrav prema nama nije ništa. Ili komarac. Dođe... Ode komarac. Nema ga više. Jedna briga manje, naravno, dok ne dođe drugi. Ali ajde uzmimo tog komarca, mi koji smo toliko tisućama puta jači, veći, sposobniji, pametniji, mudriji, uzmimo tog zgnječenog komarca, još pogotovo ako je krvav, onda vam je jasno da je već se napio krvi nečije, vjerojatno vaše. Uzmimo tog zgnječenog komarca, odvedimo ga u laboratorij i pokušajmo ga razno raznim kemijskim eksperimentima, strujom, podražajima oživjeti. Da se on vrati i ponovo leti. Je li takvo što moguće?
Pa nije. A znate li zašto nije? Zato što mi nismo stvoritelji. Jedino je u Božjoj moći to da stvara i daje život. A Sotona, izbacivši četvrtu zapovjed i natjeravši ljude da vjeruju u izmijenjenu verziju Božjega zakona, upravo mu je cilj i s time je zapravo veliki uspjeh i napravio, jer većina kršćanskog svijeta vjeruje u njegovu verziju 10 zapovjedi, onu izmijenjenu. I kada se izmijenjena verzija 10 zapovjedi slijedi, onda naravno slijedi se stvoreno, ne stvoritelj, slijedi se stvoreno. I onda se ljudi klanjaju čudotvornim kipovima majke Božje ove ili one, onda se ljudi klanjaju ovome, ljudi se klanjaju onome, ljudi se klanjaju čovjeku, nazivaju ga svetim, presvetim ocem, onda je moguće da čovjek oprašta grijehe. Da li vidite što se događa kada se makne Bog, stvoritelj, iz te slike? Sve je moguće. Sve je otvoreno. Vrata pakla se onda otvaraju. Zato što nema više Boga stvoritelja. Mi ovdje imamo izbor. A izbor je slijediti original ili krivotvorinu. Krivotvorina može nekada biti jako bliska izvorniku. Da vam postavim još jedno pitanje. Koliko vrijedi prava novčanica od $100? $100. Koja rijeka teče ispod Savskog mosta? Moje omiljeno pitanje kad sam bio dijete, moj redoviti odgovor bi bio Dunav. Ubite me, ne znam zašto. Znači, koliko vrijedi prava novčanica od $100? Naravno, $100. E, sada drugo pitanje. Koliko vrijedi krivotvorena novčanica od $100? Sigurni ste da ne vrijedi ništa? Pa recimo da barem vrijedi pola. 50. Je li to moguće? Više. Kada sam u jednoj crkvi postavio to pitanje koliko vrijedi krivotvorena novčanica od $100, dobio sam odgovor 2 do 3 godine zatvora. Toliko vrijedi, možda i više. Ako je više tih takvih novčanica, pa se onda kazna akumulira. Jeste li nekada pokušali plaćati krivotvorenim novcem? Ja jesam. Sad ćete se pitati, a kako si ti završio ovdje u gostima, ako si pokušavao plaćati krivotvorenim novcem? Bio sam vođa mladih u konferenciji. Dobio sam tu novčanicu, krivotvorenu novčanicu, neću reći od gdje, ali netko je podvalio u crkvu. Taj koji mi je dao novčanicu, dao ju je meni. I onda sam je otišao u trgovinu i plaća sam tom novčanicom od 50 kuna. Znate, izgledala je identično. Pod rukom je izgledala identično. Nisam zapravo uopće niti obraćao pažnju, jer oni krivotvoritelji idu logikom da vi nećete imati vremena uzimati svaku novčanicu, raditi ovo, gledati je, jel to ide tako. I onda sam je uzeo tu novčanicu, naravno došao u trgovinu, kupio majonezu, mlijeko, kruh, što je već bilo, i dajem novac. I onda se meni dogodilo prvi put u životu nešto potpuno neočekivano. Žena uzima novčanicu, ova žena je radila na kasi, uzima novčanicu u ruku, i onda je gleda. A meni je to bilo čudno, zašto ona to gleda? Pa okreće. Hej, Dragice, aj dolazi ovamo. Kada je ona pozvala Dragicu, meni onda već muka došla. Onda sam ja počeo shvaćati što se zapravo ovdje događa. Da je sljedeća osoba koja će se pozvati vjerojatno policajac. Dragice, dolazi ovamo. Pogledaj ovo. Kako ti se ovo čini? Vidi, nikad ovo nisam vidjela. I onda ja shvaćam što se događa. Shvaćam da sam dobio tu novčanicu od nekoga. Znam od koga. Poslije sam mu je vratio i rekao sam mu da mi ovo više nikad nisi napravio. I uzimam pravu, gledam, uzimam jednu, drugu, 50 kuna. Aha, prava je. Dobro, evo vam ovo, dajte vi meni, vratite ovo moje.
I tako se dogodilo, nisam sva sreća, nisam stradao, ali vidite što se dogodi kada pokušate nesvjesno plaćati krivotvorinom. Vidite, Sotona nama upravo pokušava proturiti krivotvorinu kao original. I pokušava nam reći da ukoliko slijedimo njegov put, da je to sasvim ok, da je to sasvim u redu, da je to slično. Ukoliko ne vrijedi 100 dolara, pa vrijedit će 75, i možda 50, ma možda i 5 dolara, ma možda samo 1 dolar, vrijedi nešto. Ipak je slično, ipak je on uložio dovoljno truda u sve to. Ali znate, krivotvorina je krivotvorina, a original je original, a Bog je vrlo temeljit u svojim zahtjevima i vrlo odlučan u svojim zahtjevima. On ima svoje zahtjeve, on ima svoje zakone i njemu ne pada na pamet da radi nas te svoje zahtjeve promijeni. Mi koji smo takvi kakvi jesmo, grešni, pa kada si nešto utuvimo u tu svoju našu glavu, nitko živ nam ne može reći nešto suprotno. Primjerice, kad se zaljubimo. Zaljubimo se u jednu ženu, djevojku, a ona ima nekoliko sestara. Kad smo zaljubljeni, da li, bez obzira što ta žena ima sve te sestre, koje su možda jednako lijepe, čak i ljepše, što mislite kako bi se ta djevojka osjećala ukoliko bi mi došli po nekom starinskom načinu ocu i tražiti ruku njegove kćeri, ukoliko dođemo sa ovakvom nekakvom pričom? Znaš šta, ili znate što, gospodine, ja vas jako puno cijenim, vi imate nekoliko kćeri, evo 4 kćeri imate, meni uopće sve jedno koju ću ja oženiti. Meni posve sve jedno. Dokle god je jedna od vaših, dokle god je jedna od njih, meni puna šaka brade. Prema tome, dajte vi meni jednu koju god vi želite, ja sam super. Kako biste se osjećali? Vjerojatno jednako kao što su se osjećale dvije sestre koje sam imao za vjernice u jednoj crkvi. Proučavao sam s njima, krstile su se, ovako su bile ljepuškaste. I došao je jedan dečko tražiti ruku jedne od njih. A on nije tražio ruku jedne od njih, nego tražio ruku bilo koje od njih. I rekao im je doslovce ovako, mislim, to je bio prvi jedini put da sam vidio tako što u životu, stvarno. Svašta sam vidio, ali to je bilo nešto posebno. On je njima doslovce rekao ovako, znate šta, meni se vi obje sviđate. I koja god pristane, ja ću biti super s time. Oni su mu rekli, oladi budala. I imale su, prostite mi što ovako moram reći, i imale su potpuno pravo što mu tako kažu. Jer nitko normalan neće doći sa nečim takvim i reći, pa znate, meni, sviđaš mi se ti, sviđaš mi se ti. Koja kaže da, ja sam super. To tako ne ide. Mi koji smo ljudi, mi koji smo grešni, kada si nešto utuvimo u glavu, onda nas nitko ne može iz toga razuvjeriti. Mi vjerujemo, hoćemo to, hoćemo tu osobu za ženu ili muža. I to se mora poštivati. Ako smo mi takvi koji smo grešni, na temelju čega mislimo da je Bogu sve jedno koji dan u tjednu mi slavimo? Na temelju čega vjerujemo da Bogu sve jedno ako vjerujemo ili slijedimo nešto što je stvoreno, a ne njega koji je stvoritelj? Odakle nam takva ideja može pasti na pamet? E vidite, upravo je subota dan koji, kao što vidimo, na kraju vremena će biti temeljni kamen spoticanja mnogima. Mnogi će se o to spotaknuti, jer mnogi neće biti spremni prihvatiti Boga kao stvoritelja. Mi jesmo ovdje sada. Mi jesmo ovdje danas. I to je dobro. To je dobar znak. Znači, vjerujemo u subotu. Vjerujemo u Boga stvoritelja. Ali to što smo ovdje danas, ne znači da ćemo ovdje biti i sutra. Stoga je moj poziv svima nama danas, ovdje, ovoga trenutka, da prihvatimo Boga u cijelosti,
Da odbacimo sve ono što nas odvaja od njega. Da slijedimo njega koji je stvoritelj. Ako onaj koji je stvoritelj, on je i obnovitelj. On može obnoviti naše tijelo, naš um, naš duh. Potpuno. Što god se dogodilo u prošlosti, što god smo prije napravili, on ima silu i snagu da nam pomogne, da nam oprosti, da nas iscijeli u cijelosti. Njegovo iscijeljenje je potpuno iscijeljenje. I stoga slijedimo njega, našeg velikog Boga. Amen.